Radio DJ live streaming. Uživo iz vašeg kafića. Naši DJ, vaš radio. Okay, get ready. Radio DJ live. U petak 1. srpnja od 19 sati uživo. Kafe Bar Enigma, Sesvete. Radio DJ live streaming. Uživo iz vašeg kafića. Radio DJ, naši DJ, vaš radio. Radio DJ live. U petak 1. srpnja od 19 sati uživo. Kafe Bar Enigma, Sesvete. Radio DJ live. U petak 1. srpnja od 19 sati uživo. Kafe Bar Enigma, Sesvete. Hello,